Milanović sa svojim stavom da sada usporedio Švedsku, Finsku, njihov ulazak u NATO sa izbornim zakonom i kako vi pozadite izme toga svega? Ja bih rekao da je to politika naknadne pameti. Znači, premijer, to jest predsjednik Milanović je bio premijer, imao je ustavne mogućnosti izboriti se za drugačiji izborni zakon u Bosni i Hercegovini, tada nije prstom mrdnuo, čak da pače davao je onda potporu osobama koje su ušle kao hrvatski članovi predsjedništva uz bošnjačke glasove, sjetimo se gospodina Komšića. Drago mi je da je promijenio svoj stav, drago mi je da želi izmijeniti izborni zakon, ali mislim da je ovo krivi put u smislu blokiranja dvije neovisne države i njihovog pristupa u NATO savez. Znači, radi se s državama koje imaju dužu neovisnost od Republike Hrvatske, koji imaju dužu demokraciju od Republike Hrvatske. I tko je Zoran Milanović, kakav je on politički faktor da se njega pita hoće li jedna međunarodno priznata država ući u NATO savez ili pak ne. Apsolutno da treba svim sredstvima se boriti za Hrvate u Bosni i Hercegovini, ali evo upravo prije pola sata je Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine raspisala izbore za početak listopada. Oni će biti održani nažalost po postojećem izbornom zakonu, što znači da je to još jedanput poraz općenito hrvatske diplomacije. I tu je hrvatska diplomacija zakazala, jer Hrvatska su potpisnik Daytonskog sporazuma i Washingtonskog sporazuma. Međutim, treba otvoreno i jasno pričati da je krajnje vrijeme da Bosna i Hercegovina postane funkcionalna država, ne više protektorat, i da treba pričati o preustroju Bosne i Hercegovine. Spas Hrvata u Bosni i Hercegovini može jedno biti treći entitet. Ništa više, ništa manje. Sve ovo do sada se pokazalo da Hrvati doslovce nestaju. Znate koliko Hrvata trenutno ima u Bosni i Hercegovini? Nešto više od 300 tisuća. To vam je jedan malo veći grad u Republici Hrvatskoj. To samo pokazuje na što smo spali, sa 750 tisuća na 300 tisuća. I ovdje je predsjednik Milanović pobrkao lučiće, kruške, jabuke. Znači, nikakve veze nema ulaza Finske i Švedske u NATO savez sa izbornim zakonom u Bosni i Hercegovini. Za izborni zakon u Bosni i Hercegovini moraju se Hrvati izboriti sa supotpisnicima Daytonskog sporazuma i jasno i glasno reći koji su interesi hrvatskog naroda. Što bi onda, zašto je on tako sad odjedanput zaokrenuo u desno? Pa ne bih ja to rekao da je to uopće neki zaokret u desno. Ja bih za to čista politička prepucavanja između njega i premijera Plenkovića. Znači, ja njega kao predstavnik desnice ne smatram da on predstavlja desno biračko tijelo u Republici Hrvatskoj. I čim se pojavi kandidat desnice na sljedećim predsjedničkim izborima, birači desnice neće glasati za Zorana Milanovića. Nisu birači desnice zaboravili da je upravo taj Zoran Milanović pod okriljem noći kao premijer u gradu Vukovaru postavio dvojezične ploče. Protuustavno. Taj Zoran Milanović je izazvao neviđene sukobe i njegova vlada u gradu Vukovaru na nacionalnoj razini. Taj Zoran Milanović i njegovi ministri su postali interventnu policiju koja je tjednima čuvala te protuzakonski postavljene ploče, i sad taj Zoran Milanović glumi nekoga velikoga suverenistu ili predstavnika hrvatske desnice. On nikad to nije bio, niti će za nas, što se tiče hrvatskog suverenista, to ikad biti. Slažemo se s njim u dosta teza, slažemo se što se tiče izmjene izbornog zakona. Mislim da je tu općenito konsenzus kod svih hrvatskih stranaka, ali mislim da ovaj put blokiranja Švedske i Finske nema apsolutno nikakve veze sa izbornim zakonom u Bosni i Hercegovini. Dobro, ali možete reći da jučer nije jako lijepo primljeno. Vi ste te ekipe koja mu je Finske bolce slagala. A gledajte, red je dan je grada da se svakoga primi. I predsjednik je države. I on je predsjednik. I on je... Ja nisam bio s njim na ručku. Iako sam dio vlasti u gradu, to je moj vijećnici, nisam bio s njim na ručku, tako da ne vidim tu, mislim da se radi jednostavno o svečanom trenutku u dan grada Vukovara, poštuje se institucija predsjednika kao predsjednika, ali isto tako se ne zaboravlja što je Zoran Milanović govorio. Ja mislim da se ovo danas koristi samo za dnevno političke sukobe, te njegovi izjave, a da u biti sama promjena izbornog zakona je ono što je najbitnije, se nekako to koristi i provlači sada u prepucavanju između njega i Plenkovića. Da će tu opet najviše nastradati Hrvati u Bosni i Hercegovini. A kažete, birači ne zaboravljaju, on čovjek je izabran za predsjednika, sve što to nije vlasti. Je, ali mislim da birači... To je činjenica da je on izabran, točno. Da sam. Ali koliko god se sad on nastoji umiliti u tom desnom biračkom tijelu, mislim da, kao što sam rekao, kad se pojavi kandidat desnica, još je naravno rano, da će birači tog desnog biračkog spektra ipak glasati za svog. Ostaje tako. Pa ja vjerujem da će... Još je pre rano, daleko smo do izbora, ali sigurno će se pojaviti pravi. Hvala.
ili prava. I htjeli bi samo još vezano za euro. Znači, jedini smo mi jasno i glasno rekli da Hrvatska nije spremna za ulazak u eurozonu. Svi drugi su bili za i podržat će vrlo vjerojatno ovaj zakon o euru. Jer jesu, evo, nisam, ispričavam se, nisam ovaj to čuo. Znači, pokrenuli smo bili referendum, nažalost nismo bili sakupili dovoljan broj potpisa. Ono što je jako bitno reći, Hrvatska ne ispunjava uvjete. Znači, što se tiče inflacije, Hrvatska neće ispuniti jedan od glavnih uvjeta za ulazak u europodručje. I sad se već nagađa da će se i preći preko toga, s obzirom se nalazimo u jeku energetske krize, što znači da srljamo u eurozonu kao guske u maglu i da ćemo napraviti prvenstveno štetu svojim građanima, odnosno da dođe do dodatnog pada standarda. Znači, zadnje što nam trenutno treba u ovoj krizi je ulazak u eurozonu i još jedan put apeliramo da se cjelokupno primjena ovog zakona odgodi, odnosno da ipak građani o tome na referendumu trebaju odlučiti, jer ovo je prebitna stvar za hrvatsko društvo. O tome se ne donosi odluke svakodnevno, nego samo jedan put. Stoga Hrvatska nije spremna ni po kriterijima, a definitivno će se to biti prvenstveno o glavu hrvatskim građanima, a mnogi oni koji će podržati ovaj zakon o saborskih zastupnika će vrlo brzo plakati za hrvatskom kunom, to vam ja garantiram. Hvala vam lijepo.